primjerice mi razgovaramo sa strankama, većinom stranaka koje su s nama organizirale prosvjed. Kako će ti razgovori završiti, to vam u ovom trenutku ne mogu reći. Zbog svojeg ponašanja i kontinuirane podrške Plenkoviću kad god mu je zatrebala. Što prima da li je Orešković pa je nastao tako potražen? Što mislite da bi donijela vaše liste? Prema anketama nema toliko podršku birača. Da li Orešković sa svojim političkim radom i djelovanjem pokazala kao jedna osoba nevjerojatnog integriteta? Osoba koja je znala adresirati stvarne probleme Hrvatske kad god je to bilo potrebno. Uostalom, pogledajte na koji način se prema njoj odnose u Saboru, na koji način ju ušutkavaju, zatvaraju joj usta. Pogledajte samo što je Reiner napravio prije dva dana. To je bezobrazluk ispod svake razine. HDZ svakome ko digne glavu želi začepiti usta. A mi smo tu da ne damo. Međutim, kao što sam rekao, razgovori traju, svako je slobodan razgovarati s kime god želi i kad oni završe, kada se dogovorimo, to ćemo jasno i reći. Toga tiče, mi u ovom trenutku još ne znamo niti datum izbora, pa ću vam odmah ovako reći. Kada vladajući kažu koji je trenutak u kojem će se Sabor raspustiti, koji je trenutak kada će izbori biti, onda ću vam i ja moći odgovoriti do kada moramo završiti sve naše razgovore i dogovore. Do tada sve je otvoreno. Fokus kaže da neće s Radničkom frontom, ako moraju birati, koga od njih birati? Razgovori su u tijeku i ja vam na to pitanje ne mogu odgovoriti. Jer postoji koji ja mogu? Ja vam na to pitanje ne mogu odgovoriti. Ovo zadnje što ste rekli nisam ni čuo, pa ako možete ponoviti. Aha, koga bi birali ako da nešto s Radničkom frontom? Neću to preko medija. Ili HSS vam moguć partner? Oprostite, da li je HSS vama mogući partner? Naravno, mi sa kolegom Beljakom razgovaramo, njihova je odluka s obzirom da su sklopili koaliciju, počeli se ti razgovori možda i formalizirati u nešto drugo. Pregovarate li sa Glavaševićem? Kolega Glavašević je netko s kim smo mi lijepo surađivali u Saboru i ne vidim da pače, siguran sam da to čak neće niti biti pregovori, to će biti jasan dogovor. Znači, glasači su i na vašoj i na njegovoj strani? Glasači su na strani pravde, glasači su na strani bolje Hrvatske, a na nama je da im tu bolju Hrvatsku prvo ponudimo, objasnimo kako ju želimo postići, a onda nakon što dobijemo njihovo povjerenje i ostvarimo. Dajte, molim vas da sad ne nabrajamo. Ali evo, HDZ. Ni prije, ni poslije, ni nikad. Ni živi, ni nikad. Ni nikad.